Kad budem hrvatski premijer, nabavit ću vam najveću i najbolju tehniku, tako da nas možete pratiti u stop. Jedno je to u nizu predizbornih obećanja, no u njihovoj osnovi obrazovanje i rad. Tako za svu djecu romske populacije obećaje besplatne udžbenike. Nacionalne manjine su nam jako bitne, također su nam bitni i siromašni. Ja sam rekao da 100.000 ljudi ima mirovinu, preko 100.000 ljudi ima mirovinu ispod 1.000 kuna. Mi ćemo takvim ljudima objasniti da im naša politika može poboljšati svakodnevni život. Hrvatska može konkurirati na tržištu rada i u Europi jedino znanjem i stručnošću. A preduvjet da bi struka i znanje dominiralo je da imate obrazovane ljude. Da bi imali obrazovane ljude morate i ponuditi uvjete da to naprave. Jedan od preduvjeta bez kojega se ne može su besplatni udžbenici za osnovnu i srednju školu. No govoriti o detaljnim konkretnim programskim smjernicama, kaže, još je rano. Mi ćemo 15 programskih smjernica i 15 ključnih odluka predstaviti. 9. ćemo napraviti jednu presicu na koju vas pozivam da dođete u Zagreb. To će biti presica koju nikad niko nije u 26 godina napravio. I poslije toga, dodaje, u Hrvatskoj više ništa neće biti isto. U utorak ćemo predstaviti koaliciju od 5 stranaka. Koaliciju koja podupire Milana Bandića za premijera. Stranka rada i solidarnosti, Hrvatski reformisti. Kako stvari stoje, za sada HSS Stjepana Radić, Novi val Ljube Jurčića, Hrvatski reformisti Radimira Čačića i Blok umrljenici zajedno. Mjesto potpredsjednika vlade tako bi pripalo Ljubi Jurčiću i Radimiru Čačiću. U svoj uspjeh ističe ne sumnja jer rezultati u Zagrebu i dijela smatra govore više od riječi. Stranka rada i solidarnosti i gradonačelnik Zagreba nakon 5 mandata, skoro se primiče i 5. mandat kraju, imaju nezaposlenost ispod 6%. A to je ono što treba ostvariti i u ostatku Hrvatske. Zato je uspjeh, smatraju, i u Slavonskom Brodu zajamčen. Već u prvih tjedan dana stranci se priključilo više od 80 članova. Ja očekujem da će biti negdje 300-tinjak do izbora, ali to nije bitno. Bitno je ostvariti dobar rezultat na izborima. 9000 glasova je negdje prag. Ja mislim da mi u koaliciji koja je sad navedena, koju je gospodin Bandić najavio, imamo tih 9000 glasova, ali prošli izbori nam pokazuju da naša koalicija, koalicija gospodina Čačića i umirovljenici zajedno imaju sigurno oko 9000 glasova. Kojima će, dodaje, bitno promijeniti život ljudi. Programske smjernice stranka će predstaviti sljedećega tjedna, simbolično u Kninu i Vukovaru, gdje smatra odavno trebaju biti Ministarstvo branitelja i obrane, kao što Ministarstvo poljoprivrede treba biti u Slavoniji.